Sunce je danas na porečku rivu i u grad izmamilo šetače, no među njima je teško sresti turiste. Trenutno ih je u četiri porečka hotela tek petstotinjak i uglavnom su to sportaši. Prvi veći val prometa je dakle za Uskrs koji počinje relativno kasno ove godine negdje 20. travnja, a dakle onaj prvi baš pravi snažni val očekujemo za prvomajske praznike. I u Poreću se najviše trude oko produženja sezone. Organizira se niz biciklističkih natjecanja, a po prvi puta 6. i 7. lipnja za domaće i goste priprema se spektakl iznenađenja. Novu turističku manifestaciju, otvaranje turističke sezone koja podrazumijeva dovođenje svjetski poznate estradne zvijezde koja može biti motiv dolaska gostiju u pred sezoni. Detalji se još dogovaraju, pa više informacija o ovom programu iz turističke zajednice danas nisu željeli otkrivati. Već sada pak znaju da bi ove sezone u Poreću mogli opet imati dobar promet. Informacije koje dobivamo uh, sa netom održanih turističkih sajmova govore u prilog tome kako ne bi trebalo biti većih iznenađenja u reakcijama glavnih emitivnih tržišta, što više booking u ovom trenutku izgleda bolje, nego u istom periodu u 2013. godine. U Poreću su u ovom trenutku i najveća ulaganja u istarskom turizmu. Turističke investicije ove godine iznose više od 50 milijuna eura. Rivijera Adria potpuno obnavlja hotel na otoku Sveti Nikola i hotel Zagreb koji diže kvalitetu smještaja i usluga na četiri zvijezdice. Radovi su i u hotelu Hostin, a tvrtka Plava Laguna ulaže u obnovu hotela Laguna Materada.